Angela Merkel je bila u pravu, šok izjava bivšeg francuskog predsjednika. Minski sporazumi bili su u pokušaju da Kijev dobije na vremenu kako bi ojačao vojsku, izjavio je u intervju bivši francuski predsjednik François Hollande, koji je obavljao tu dužnost od 2012. godine do 2017. godine. Angela Merkel je bila u pravu. Od 2014. godine Ukrajina je jačala svoj vojni potencijal. Zaista, ukrajinska vojska je potpuno drugačija nego 2014. godine. Postala je bolje opremljena i obučena. Kijev je dobio takvu mogućnost zahvaljujući minskim sporazumima, rekao je on. Hollande je istakao da geopolitička situacija nakon 2014. godine nije bila pogodna za Ukrajinu, a Zapadu je bio potreban predah.